Ja sam Honey Bunny iz obitelji A Little Bright Ears. Znaš što sve mogu? Pričam priče i pjevam na hrvatskom i engleskom jeziku. Mogu ti biti noćna lampica, imam veliku memorijsku karticu s puno mjesta za priče i pjesme. Također, pazim na ekologiju, pa moju bateriju možeš puno puta puniti koristeći USB kabel. Lako me uključiš i isključiš ispod moje nogice. Upali me ili ugasi. Moje uši su izdržljive i meke i možeš ih savijati, griskati i štipati. O, gle, svjetla i mijenjaju boje. Imam razne gumbiće na trbuščiću koji su meki i laki za korištenje. Samo ih pritisni i ja ću učiniti što želiš. Čarobibi, čarobiba, srce si mi zarobila. Priča zatvorena, srca otvor. Dugi vlak, čao, čao, dugi vlak. Gricko nije bio omiljen među ostalom djecom u šumi. Sa Lilom abecedu od A do Ž uči i ti. Tko me ima, može snimati i svoj glas, jer imam i mikrofon. Roditelji, snimite svoj glas da vas mališani mogu uvijek imati u blizini. Hej, Honey Bunny, volim te, Honey Bunny. Hej, Honey Bunny, volim te, Honey Bunny. Možeš zavrtjeti moj repić i ugoditi glasnoću. Ukoliko želiš dodati svoju glazbu ili priče, koristi mini USB kabel i priključi me na svoje računalo. U postojeće mape samo ubaci svoje MP3 datoteke. Voila! Da uštedim energiju, ako me ostaviš bez dodira 30 minuta, zaspat ću. Ako ti se već sada sviđam, povedi me odmah svojoj kući. Izaberi svoju boju i naruči me. Ja sam Honey Bunny iz obitelji A Little Bright Ears.